će nam Nehić objasniti gdje mi to griješimo pri klanjanju teravih. Vodi vam. Kaži nam dva, nisi. Moj ovih selam je rekao da čovjek ne smije biti u stvari koji će doći i tijelo, jer što će sigurno biti se na varan, kada će to biti znači. Onaj ko klanja noćni namaz, vjeruje Allah i čekaj njegovu nagradu ako klanja sabah namaz, džematu, prolazi gledom svijetu, dobro. Ako se slažete, nismo završili